Hospicij od oko 1000 kvadrata trebao bi se izgraditi na području nove pulske opće bolnice. Sastojat će se od stacionarnog smještaja koji bi trebao prihvatiti 300 pacijenata godišnje te edukacijskog centra koji će objediniti volontere i profesionalce. To bi bilo između 12 i 14 ležajeva, to je za cijelu Istarsku županiju prema strateškom planu za razvoj palijativne skrbi Hrvatske. Dakle, Istarskoj županiji pripada otprilike 22 kreveta, dakle 14 bi bilo locirani, 12 do 14 u Puli, a ostali bi se još razmjestili ili u stacionarima ili tako, dakle to bi bila jedna mreža zajednička svih stacionarnih kapaciteta Istarske županije za palijativnu skrb. Početak palijativne skrbi u Istarskoj županiji započeo je prije 10 godina kroz djelovanje Lige za borbu protiv raka, koja je tada volonterski pružala medicinsku i psihosocijalnu pomoć onkološkim pacijentima i njihovim obiteljima. Krevete nije teško naći. Vi morate razmišljati o ljudima koji će pružati skrb. I to je onaj naš problem gdje mi sad već vidimo. Nas je jako puno angažirano u palijativnoj skrbi, međutim vi ljude ne možete formirati. Rad sa teško bolesnim i umirućim osobama je težak. Imate iskustva sa umirućom osobom. Znate koliko je to teško, znate koliko obitelj trpi. Dakle, mi svi moramo proraditi i našu smrtnost i naše suočavanje sa bolesti da bi onda mogli biti profesionalci. Trenutno se radi na izrađivanju idejnog rješenja. Izgradnju hospicija u cijelosti će financirati Porečko-pulska biskupija. Investicija se procjenjuje na otprilike nekoliko milijuna kuna. Sa svojim sredstvima koja mi steknemo različitim načinima, doniranjima i državnog proračuna što dobijemo, usmjeriti na taj način, to jest uzeti od onoga što bi se trebalo za gradnju i druge racionalizaciju personala i svega, da možemo usmjeriti, jer već skoro 2-3 godine mi prikupljamo ta sredstva da bi mogli realizirati taj projekt. Do 2014. godine disciplinarni specijalistički i mobilni tim obavio je 1678 kućnih posjeta bolesnicima, čime je postavljen presedan takvog načina skrbi u Hrvatskoj. Županija ima puno iskustva u samom funkcioniranju cijelog sustava palijativne skrbi, a ovdje u ovome konkretnom projektu samo zemljište, odnosno osnivačka prava nad zemljištem jesu od županije i mi ćemo dakle uspostaviti pravo gradnje kako bi onda mogla biskupija izgraditi taj objekt. Palijativnu skrb ovdje već provodimo 10 godina upravo u suradnji između grada i županije. Mislim da će ovo biti još jedan dobar doprinos, a obzirom da je potrebno ishodovati dozvole i sutra dan financirati poslovanje takvog jednog objekta, normalno da će tu grad pružiti svoj obol. Vrijedi istaknuti da je istarski model palijativne skrbi zbog jedinstvenosti i učinkovitosti poslužio kao temelj za nacrt strateškog plana razvoja palijativne skrbi u Republici Hrvatskoj.